Dan svima, upravo je završen sastanak delegacija, zamolit ću vas da nam se obratite. Hvala lijepa. Prije svega dobar dan, hvala vam na interesu za današnji ovaj susret i posjet predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića. Dozvolite mi na početku da prije svega izrazim dobrodošlicu i na ovakav način predsjedniku Vlade Republike Hrvatske i našem dragom prijatelju Andreju, posjeti Bosni i Hercegovini i Vijeću ministara. Na isti način želim se zahvaliti na svemu onom što predsjednik Vlade i Republika Hrvatska čini kad je u pitanju Bosna i Hercegovina i njena pomoć i potpora na europskom i euroatlantskom putu. Njihov uloga i doprinos su jako, da kažem, nemjerljivi u ovom trenutku. Od samog predaje zahtjeva za članstvo Bosne i Hercegovine i Europskoj uniji 2016. godine do dobivanja kandidatskog statusa 2022. godine. Ali isto tako sam uvjerena kako će i predsjednik Vlade i sa svojim suradnicima i sa Vladom nastaviti pružati svaki vid pomoći kad je u pitanju i daljnji, da kažem, koraci Bosne i Hercegovine ka članstvu u Europskoj uniji koje nas očekuju, a ja sam duboko uvjerena da bi trebali biti, a to je otvaranje pregovora kao novo poglavlje na procesu europskih integracija. Također se želim zahvaliti na svemu onom što Vlada Republike Hrvatske, pored potpore Bosni i Hercegovini i europskim integracijama, čini kad je u pitanju i pomoć u raznim drugim infrastrukturnim projektima, iz različitih oblasti, od prometne cestovne infrastrukture, znači do oblasti zdravstva, kulture, obrazovanja. I oni imaju doista višestruki značaj, kako da kažem, i za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, a i za sve stanovnike koji žive na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, od lokalne razine, znači do razine Bosne i Hercegovine. O našim odnosima između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, da kažem, svjedoče i ovi, da kažem, susreti, oni su dobri, prijateljski, a tome svjedoči evo i nedavno održana sjednica koja je treća po redu između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Hrvatske, održana je 20. lipnja u Zagrebu, na kojoj smo razgovarali i donijeli dosta dobrih odluka, sporazuma i zaključaka koji se tiču odnosa i evo gradnje infrastrukturnih projekata koji su od obostranog interesa i za jednu i za drugu zemlju. Stoga i na ovakav način želim kazati, tu smo se dotakli i nekih pitanja koji neko naziva, ne znam, sporna ili ovakva onakva, ja bih htjela reći da su otvorena, o njima smo i danas razgovarali i to su pitanja koja se trebaju upravo na ovakav način međusobnim uvažavanjem i dijalogom riješiti između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Također na današnjem zajedničkom sastanku i ovoj posjeti informirala sam premijera Vlade Republike Hrvatske o onome što radi Vijeće ministara i na europskom putu i kad je u pitanju općenito naš posao, naše obveze i naša odgovornost koju imamo sukladno ustavnim ovlastima kao institucija izvršne vlasti na razini Bosne i Hercegovine. Pa i ovdje ću ponoviti, tamo smo kazali, mi smo još do sada održali 39 sjednica Vijeća ministara i mislim da smo kroz obradu preko 1300 materijala i točaka dnevnog reda napravili jedan vrlo važan iskorak kad je u pitanju i proces europskih integracija, a i gospodarski rast, ono što je sukladno nadležnostima se veže za razinu Bosne i Hercegovine, na polju vladavine prava, borbe protiv korupcije i da kažem i u drugim segmentima života opet sukladno našim nadležnostima. Naravno, na tom putu ćemo nastaviti i dalje. Uvjerena sam, znači mi u okviru svojih ovlasti također svoju vanjsku i sigurnosnu politiku usklađujemo sa politikom, zajedničkom politikom Europske unije. Sve naše obveze i ove koje smo imali na reformskom putu također usklađujemo sa principima i vrijednostima koje se temelje kad je u pitanju proces, odnosno Europske unije i na tome ćemo nastaviti. I ono što sam također informirala premijera, da zapravo, unatoč svim problemima, izazovama i teškoćama s kojima se mi nosimo unutar Bosne i Hercegovine, očekuje nas jako puno posla, ali ulažemo jako puno truda u izgradnju međusobnog povjerenja i kao rezultat izgradnje tog međusobnog povjerenja i uvažavanja održavaju se redovito i sastanci na političkoj razini koji ipak daju određeni rezultat.
Takvim tempom i takvom dinamikom mi ćemo nastaviti i dalje. Ono što sam također informirala i što je nešto što u ovom trenutku opterećava još uvijek naše odnose i društvene i političke, ali same odnose unutar institucija, jeste da moramo napraviti jedan ogroman iskorak kad je u pitanju reforma izbornog zakonodavstva. Moramo promijeniti izborni zakon, moramo implementirati odluke kako odluku Ustavnog suda o legitimnom predstavljanju konstitutivnih naroda na administrativno-političkim razinama koje su namijenjene za zaštitu kolektivnih prava. Isto tako provesti odluke Europskog suda za ljudska prava. Implementacijom ovoga, što nas u ovom trenutku opterećava, ali što me opet, da kažem, nekako ohrabruje, jer na razini političkih predstavnika parlamentarne većine, na razini Bosne i Hercegovine, su usvojena i dogovorena načela za implementaciju ovakvih odluka i ja vjerujem, i na tome ćemo inzistirati, da je to prije svega nešto što je potrebno Bosni i Hercegovini za izgradnju njenog mira, stabilnosti, pa i evropske zapravo budućnosti. To je interes svih naroda i građana i da ćemo na tome inzistirati. Evo, ja se još jednom želim zahvaliti premijeru Plenkoviću na posjeti i nastavit ćemo u smislu i ostvarenja drugih ciljeva Bosne i Hercegovine, regionalne suradnje, naravno sudjelovanja kroz različite forume inicijative, evo i neki dan smo sudjelovali, i još jednom se zahvaliti za svaki vid potpore koji pruža, pa i u okviru današnje posjete imamo, svjedočimo otvaranju novih i značajnih projekata koji su od interesa za lokalne zajednice u kojima ćemo danas biti, ne znam, i Fojnica i Kiseljak. Evo još jednom, dobrodošli i hvala na svemu. Hvala lijepo, premijer Plenković.